agresija predsjednika Milanovića na hrvatsku javnost. Dakle, tumačenje opet zakona kako se njemu svidi u tom trenutku. Dakle, jasno pitanje za ured predsjednika, za Milanovića kao premijera. Zašto on nije tražio mišljenja od predsjednika Josipovića kada je išao sa izvješćima 2013. godine? I da li je isto kao premijer išao sa zakonom, izmjenama zakona o obrani i u 2013. godini ukinuo traženje mišljenja ureda predsjednika za odluke koje idu na Sabor? Dakle, to je izmjena zakona koju je on donio, samo sada mu ne odgovara više, pa ajde malo idemo javnost slagati da nešto nije u skladu sa zakonom. To mi u pravilu isto ona priča kao za evo mapu. I onda ja ovako odem u povijest, izvučem se odluke van i kažem lijepo. 2012. 2013. obavezna nije uopće tražio, a onda je čak i u zakonu promijenjeno i zna valjda zna što je promijenio u zakonu. I da danas ovako ide reći nešto u javnosti. To je sramota. Malo predsjednika koja laže.